Punom se parom u prostoru Galerije Matija radi na igrokazu pod nazivom Kuhinski ormar. Radimo predstavu koja se zove O dječaku koji se pretvorio u kuhinski ormar, jer su roditelji sazvali skup da napokon tu djecu razume i da se ne ponaša ovako kako se ponašaju naša djeca na radionici. Pa ja mislim da su jako zadovoljni i sretni, jer uvijek nađemo prostora za igru i zabavu. U našoj predstavi se događa o nekom dječaku koji je postao kuhinski ormar, a bio je najbolji dječak, pa zapravo više nije postao, se popeo na stablu da dohvati loptu kojom je zapela na stablu i da nastavi njegove pustolovine. Da. Ja glumim Silvestra. Ko je Silvestar? Silvestar je kao najbolji dječak na svijetu i on na kraju predstave postane kuhinski ormar. Kako to, molim te, ispričaj? Znači, on se loptom igra u vrtu i lopta mu je zapala na drvo i onda on se popa na drvo i onda su došli drvo sječe. Ali on da bi sačuvao titulu najboljeg dječaka, on nije se javio, nego samo čeka da dođu do pilarije i onda su od njega napravili daske i tako je postao kuhinski ormar. Što stane u kuhinski ormar ove zanimljive radionice koja je uspješno objedinila dramski, scenski i likovni izraz, a mali su polaznici uloge podijelili ovisno o vlastitim preferencama, pa tako dok jedni glume, drugi kaširaju, a dio njih izrađuje i lutke za predstavu. Zašto si odabrala ovu radionicu? Mama mi je odabrala. Mama ti je odabrala. Jel za tebe sviđa mamin odabir? Zašto? Zato se zabavljamo, super mi je. Radimo lutke, to nikad nisam radila i ne znam ih raditi. Kaširamo ormar, kuhinski ormar. Radimo pribor za jelo. Podijelili smo se dvije grupe, će jedni glumiti, a mi ćemo i raditi likove. Radili smo ovaj ormar, pa ga lijepimo, sutra ćemo ga bojati. Izrađujemo posuđe. Super na njoj, da. Što sve radite? Pa znači, na početku se zagrijemo, svi stanemo u krug. Na početku radionice nekada ponavljamo imena. Ako neko zakasni mora donijeti bombone, igramo se, samo sad zadnjih dana moramo puno raditi zato što nam se bliži predstava. Puno naučimo, slažemo se. Zabavljate se kao da. Što ti glumiš u predstavi? Ja glumim mamu. Kaširam i dovršavamo kuhinski ormar. Recimo, je ovo prvi put da su vidiš na dječjem festivalu? Da, i sljedeće godine ću se upisati. Hoćeš te opet ići u ovu radionicu ili ćeš izabrati neku drugu? Baš u ovu je ovaj najzabavnije. Što je to kaširanje? Kako da to objasnim? Znači imaš ljepilo koje se zove Drvofix i novine. Dobro. Staviš Drvofix na novine i lipiš po kartonu i onda tako napraviš malo više slojeva, obložiš cijeli karton i eto onda si iskašira kutiju. Je li kaširanje zahtjevna tehnika? Meni je super, prvo sam htjela ići u likovnu, a onda pošto nikad nisam bila u glumačkoj, predomislila sam se i u glumačkoj sam i zabavno. I likovna i glumačka radionica, dva u jedan? Da. Pa glumačka. Zašto? Zato što tu se glumi i može biti pred puno ljudi. Je tebe strah možda ovog javnog nastupa koji slijedi? Pa malo. Kako se ti rješavaš treme? Pa samo vježbanje. Zabavno je i sada glumimo i pripremamo se za petak. Dobro, a kako izgledaju te pripreme? Imaš li ti tremu? Ne. Kako to nemaš tremu? Ja otkri nam kako se to riješiti straha od javnog nastupa. Pa vježbom i učenjem teksta. Odlična je, zabavna je, dosta toga se može naučiti, dobro je. Jel si samo glumila ili si možda tamo isto kaširala, pripremala se? Samo sam glumila. Zašto si odabrala baš glumu, a ne likovni dio? Zato što bolje mi ide gluma nego crtanje, izrađivanje. Sam ti uzbuđena prije nastupa? Da. Mali se umjetnici dobro zabavljaju, ali znaju da je posao ipak na prvom mjestu. Prvo posao, onda igra i veselje.
U petak u popodnevnim satima na Maloj loži će izvesti svoju malu predstavu, a svi koji se nađu u blizini pozvani su, poručuje vesela ekipa.